Iseljavanje iz Posavine se nastavlja, a najveće posljedice trpi općina Odžaku u kojoj se broj stanovnika prepolovio. Većina ljudi ovog poljoprivrednog kraja smatra da je najveći problem nesklad lokalnih i globalne politike prema kojoj domaći poljoprivredni proizvođači, proizvođači hrane i samim poljoprivrednicima. Da je prijeratna općina Odžak bila u samom vrhu po izvozu mesa i da je svaki pedalj zemlje bio obrađen su činjenice. I danas su odžački poljoprivrednici vezani za zemlju, što svjedoče strojevi na njivama, jer poljoprivrednici koriste svaku priliku za obradu zemlje u ovim zimskim danima. Mi se borimo koliko je u našoj moći, ali svi znate da poljoprivredni proizvođač ne može bez države. Željko Stanić iz Pruda spada među mlađe poljoprivrednike koji je već preživio dvije pošasti, ratna stradanja i poplave 2014. godine. Usprkos tomu uporan je da sa peteročlanom familijom ostane na imanju i tvrdi da uspijeva zahvaljujući tome što sam proizvodi hranu za to junadi. Hranu proizvodi na svojim, što kaže, zemljištu, što imamo svoje vlastištvo zemljište i jedan dio u zakupa od ovih domaćih mještana. A naravno da mi još trebalo bi zemlje da bi se moglo širiti. Forsiranje povećanja proizvodnje, obaranje cijena, manipuliranje s poticajima i druge manipulacije s poljoprivrednim zemljištem kao da posve nastoje ugasiti domaću proizvodnju. Za ove ovdje nas, posebno odžačke općine, progonstvo. Jedan čovjek može dobiti sve, a znači mi koji bi radili, borili se, mi ne možemo dobiti ništa. Prije rata na području općine Odžak bila su mala obiteljska gospodarstva gdje je svaka seoska kuća držala nešto stoke i gdje je svaki pedalj zemlje bio obrađen. A danas je apsurdna situacija kad u samom gradu Odžaku ima više krava nego u svim okolnim selima. Na ovom potezu od Šamca do Svilaja nema. Ne može se naći ni litra mlijeka, friškog mlijeka za dijete, sem trgovine. Iz Udruženja poljoprivrednika Žito, koji su pred kraj prošle godine počeli prosvjede i pokrenuli tužbu Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine protiv posavskih vlasti, tvrde da neće odustati dok ne promijene ovu politiku koja sve očiglednije radi na štetu domaće proizvodnje i proizvođača.